Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Čestitam vam Uskrs, Uskrs je, mir Božji Uskrs je. Neka vam je sretan ovaj dan, neka vam je sretan i blagoslovljen ovaj dan, ovaj Uskrs i svi dani. Jel? Uskrs je, zapravo Uskrs je najveći kršćanski praznik i može se, znači, to tumačiti jednom vrlo jednostavnom logikom. Znači, Uskrs je pobjeda nad smrću i to je veličina Uskrsa. I premda nekako meni se čini Božić je popularniji, jel, nekako u toj nekoj, tako rekoć, popularnoj kulturi, Uskrs je najveći i neka vam je ta misa u srcu, jel, danas i uvijek. Jel? Božić je možda nekako više svečani u onom smislu, lampice su, svjetla su, pa je sve ovako, pa sve nekako je blještavo, ali vi kad pogledate, svjetla su potrebna, jer kad je Božić, dani su kratki, jel? A Uskrs nam nosi, jel? Sunce, sunce, radost, prirodu, priroda se budi i Uskrs je zapravo jedno veliko obećanje da, da proljeće uvijek dođe. Vi koji živite u hladnim krajevima sigurno znate o čemu govorim. Jel? Znači, to je ono kada se zima produži i produži se u nedogled i onda taman mislite, jel? Evo sad će, evo stiže proljeće i onda onako padne još, recimo, metar snijega, jel? Međutim, ono što je lijepo kod proljeća, uvijek dođe. Znači, i taj dodatni metar snijega koji niko nije očekivao, se otopi i ode. I proljeće uvijek dođe, kao što i Uskrs, jel? Uvijek dođe i neka vas ta misao vodi. Uskrs uvijek dođe. Uskrs je pobjeda nad smrti, Uskrs je poricanje smrti, a to je u biti ljubav. Ljubav pobjeđuje smrti i ljubav je poricanje smrti. Njegujte ljubav i neka vas ljubav uvijek vodi. Ma šta možda prolazite danas i ove dane, nije u konačnici, nije bitno što doživite, proživite, doživimo, proživimo. Jedino je što je bitno je što učinimo sa iskustvima, jel, koja doživimo i koja nas snađu. I neka sva ta iskustva budu u biti svjedočanstvo ljubavi. Znači, sve ono što učinite od svojih iskustava neka budu svjedočanstvo ljubavi. Jer time zapravo pokazujemo i dokazujemo da naši jesu jači, a naši su jači. Sretan vam i blagoslovljen Uskrs i svako dobro. Vidimo se.